Utakmica koja je izazvala puno pažnje u najavi dvoboja je ona novog vremena i Crnice, dva kluba koje se jako dobro poznaju, a čiji susreti uvijek gledateljima ponude puno uzbuđenja. Domaćin se htio vratiti pobjedama nakon poraza u Omišu prošlog kola, dok je Crnica težila nastavku niza pobjeda nakon što su na Baldekinu u prošlom kolu sladali u Spinjaču. Prvi udarac na susretu vidimo na samom početku. Jelović zade Limu, a ovaj prosljeđuje Lasiću kojem udarac brani odlično postavljeni Luketin. Domaćin je stavio pritiskati, Delima je ovog puta bio u prilici, no lopta koju je Kazazić lijepo servirao odlazi iznad gola. Crnica je prvi put ozbiljno zaprijetila u četvrtoj minuti susreta, Škugor je vidio pretrčavanje Milosavljevića koji šalje u sredinu za Knežića, no i Novo vrijeme ima svoga duta na vratima, ostaje 0-0. Mreža se zatresla u petoj minuti, no s vanjske strane u prilici je nakon izvođenja auta bio Barbarić, snažno je tukao, no nedostajalo je ipak malo preciznosti. Zanimljivu situaciju vidjeli smo na polovici prvog dijela utakmice kada je Delima imao dvije vezane šanse, pobjednik je u obje prilike bio Žarko Luketin. Crnica je većinu vremena čekala svoje prilike iz polu kontre i kontre, a ponekad bi se odlučili i iz daljine kao ovog puta, tukao je Copić i još jednom brani Bašković. U 12. minuti jedna na izgled bezopasna svijeća na polovici Crnice stigla je do Lasića koji savršeno u štopanju izbacuje Škugora, ali ne uspijeva tako lako prevariti i Luketina. Ipak niti Luketin ništa nije mogao u 14. minuti utakmice nakon udarca Barbarića, definitivno jedan od najljepših poteza kola. Do kraja poluvremena Novo vrijeme je još u dvije prilike moglo povećati svoje vodstvo. Prvo je Lasićev udarac s lijevom nogom sa 6 metara odlično obranio Luketin, da bi potom u idućem napadu Jelović zatresao stativu nakon odličnog dodavanja Delime. Drugi dio dvoboja otvoren je još jednim pokušajem Lasića nakon izvođenja prekida, no Luketin još jednom odlično brani. Crnica je do prilike došla nakon dvije minute nastavka, Jelović gubi loptu ili bolje reći Milosavljević krade i upućuje udarac, tražio se ovdje i prekršaj za penal, no suci su samo odmahnuli rukom. Što znači Luketin za domaćina vidjeli smo u 23. minuti, Sesa se lijepo oslobodio svog čuvara i pucao desnom nogom, a Luketin brani svojom lijevom, ostaje 1-0. Stativa se zatresla u ovoj prilici bijelih, odlična kombinacija Kazazića i Ferreire. I onda je Lasić nakon pola sata igre povećao rezultat. Bila je to situacija u kojoj je Luketin izašao sa svojih vrata, a ranije spomenuti igrač iskoristio prazan gol i povećao vodstvo. Treba reći i kako se od tog trenutka Luketin zbog ozljede više nije vraćao u igru. Međutim, Novo vrijeme tad je posjed lopte predalo gostima i čekalo svoje prilike, a upravo u takvoj situaciji Milosavljević koristi odličnu loptu na pivota, okreće Škugora i zabija za 2-1. Pitanje pobjednika mogli su domaći igrači riješiti u dva navrata. Prvo je Jolić obranio udarac Jelovića da bi u naletu Ferreira promašio čisti zicer. Igrač više gostiju, kojeg su igrali zadnjih 5 minuta, definitivno se isplatio u zadnjoj minuti utakmice. Dragan Vuković pogodio je ispod Baškovića za veliko slavlje igrača u crnim dresovima. A ako vam uzbuđenja nije bilo dosta, što onda reći na ovu šansu Sesara koji je mogao zapečatiti sudbinu ove utakmice u 39. minuti, no spreman je i ovog puta bio Jolić, džoker s klupe. To je bilo sve od ovog susreta. Zanimljivo je istaknuti da je ovo prvi remi ova dva kluba od prosinca 2021. godine, dok su od tada 6 puta igrali međusobno. Iduće kolo Novom vremenu donosi zahtjevno gostovanje u Puli, a niti Crnica neće biti lišena uzbuđenja, na Ribnjaku se susreću sa omiškim Omisumom.